Maketa grada na Korzu, donacija Rotary kluba Slavonski Brod. Pored Strojarskog fakulteta na Korzu nalazi se maketa Slavonskog Broda ili bi barem trebala biti maketa. Tu maketu su postavili članovi Rotary kluba Slavonski Brod. Maketa je izrađena od bronce, a prikazuje tvrđavu Brod i neke građevine koje ne odgovaraju stvarnim pozicijama i orijentacijama, vjerojatno zato što je to umjetnički izričaj koji je tu postavljen više simbolički. Međutim, što je to Rotary klub, tko su članovi i što oni rade? Neslužbeno, Rotary klub je regrutacijski centar masonskih loža. Službeno, to su ugledni članovi društva koji kroz humanitarne akcije pomažu jedni drugima pod geslom Service above self. Brodski Rotary klub osnovan je 1935. godine. Jedan od prvih članova Brodskog Rotary kluba bio je i moj prezimenjak, odvjetnik Josip Abramović. Rotary klub Slavonski Brod ponovno je obnovljen 2008. godine kada sam i osobno imao priliku izraditi im web stranicu. Od tada se promijenilo puno predsjednika jer se svake godine oni mijenjaju. Trenutni predsjednik Rotary kluba je odvjetnik Damir Hećimović. Ako vam nikada, ne daj Bože, budu trebale njegove usluge, savjet je da podignete kredit. Trebat će vam. Članovi Rotary kluba su se nekada sastajali u hotelu Savus, a sada se sastaju u restoranu My Way ponedjeljkom u 7 sati. Osim makete, spomenimo i to da je Rotary klub Slavonski Brod Velikoj crkvi donirao orgulje, a jedan od počasnih članova je i pater Domagoj Šimunović. Nije baš sasvim jasno kako na nižim razinama funkcioniraju crkva i Rotary klubovi, ali je vrlo jasno da je Vatikan infiltriran masonima, ali to je već druga tema, preopširna za ovaj video.